Ok, hoćemo sad nešto množiti, Iris? Da, Može? može. Ajde, ja ću ti zadat neki zadatak. Može. Evo, može 2 Puta puta. 3. Koliko je to? Samo da razmislim. Može. Bravo. Samo će mi nekoliko cofraka. Možeš? Želiš i njih staviti tamo? Aha. Ajde. Cofraki. Može. Izabrat ću sama koji ću. Možeš. Koliko ih mora biti? 6. Može. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Super. Ovog moram zamijeniti jer je ovaj crveni. Ok. Evo ga. Ajde sad još nešto mi na brzinu izračunaj, može? Može. Bez ovih pufnica. Ovako, može 2 Puta 5. To znam, to je lako 10. Pa to si brzo izračunala. Ajmo nešto sa dijeljenjem, može? Može. Ajde ovako. 10 podijeljeno sa 2. Što je ono podijeljeno? Na koliko podijeliš? Ako 10 ovih pufnica podijeliš na dvoje, koliko svako dobije? To je lagano. Gdje je svaka brojka? Možda ovdje negdje. Svako dobije? 5. Točno. Super, Iris. Hoćemo još jedno podijeljeno? Može. Ajde, ako 6 Podijeljeno sa sa 2, koliko svako dobije? svako dobije 6 podijeliš na 2, koliko svatko dobije? 6 tufnica podijeliš na dvoje ljudi, koliko svako dobije? Koliko? Koliko svako dobije? Svako dobije? 3. Bravo!